Sukob njihovih ideja ponovno je na svjetlo dana izvukao činjenicu kako se javni i privatni sektor u Hrvatskoj nikako ne uspijevaju dogovoriti, jer se u startu ne razumiju. Šef nezavisnog sindikata znanosti Vilim Ribić poduzetnike je nazvao nepravednima i agresivnima, a lider udruge Glas poduzetnika Dražen Orešćanin sindikaliste i njihove ideje naziva reliktom prošlosti. Čiji vam je mindset bliži i mogu li se ipak naći na istom putu bar oko nekih zaključaka? Provjerite u novoj epizodi poduzetničkog mindseta sa Sašom Cvetojevićem u ponedjeljak u 20 sati samo na N1 televiziji.